najmlađih naselja, ali i jedna od najmlađih župa u Zagrebu, točnije na rubnim područjima hrvatskog glavnog grada. Kako je raslo naselje, tako je rasla i župa, praktički iz pepela. 60. godina prošloga stoljeća rodila se ideja o osnivanju župe, no u vrijeme komunizma bilo je to lakše reći nego napraviti, pa su počeli problemi. Sam Kozari Bok je poznat po bespravnoj gradnji u Zagrebu. Tako je evo i prva crkvica koja je bila, bila je u obiteljskoj kućici, što je bilo zapravo premali prostor. Kada su tražili tamo 65. 66. godine od nastanka župe prostor da se sagradi veća crkva, to naravno u onom sustavu, u onoj vlasti nije bilo moguće, nisu dobili dozvolu za gradnju, a onda su ljudi počeli samoinicijativno, su podigli jednu veću zgradu koja je naravno odmah drugi, treći dan nakon što je podignuta bila osuđena na rušenje. Pastoralni se rad tih godina nastavio u obiteljskim kućama, jer je to tada jedino bilo moguće. Nezavidnoj situaciji došao je kraj 90. godina, tako da je župa napokon dobila svoje pravo lice. Sama ova crkva gdje se mi sada nalazimo, ovaj župni ured je počela gradnja crkve 1995. godine, a 2000. godine crkva svečano posvećena i od tada evo vjernicima je ovaj veliki, možemo reći, zadovoljavajući prostor, liturgijski prostor i za obavljanje sakramenata i djeca za vjeronauk i druge aktivnosti. U isto vrijeme razvijalo se i naselje. Tek 7 km udaljeno od centra grada, Kozari Bok je među Zagrepčanima bio, bar u pričama, na zlu glasu. Blizina teške industrije, nerijetko i štetne, nedostatak infrastrukture. Problemi su to koji su prisutni i danas. To je točno da je imidž još uvijek takav i vjerojatno će još neko vrijeme takva slika ovog naselja i ostati. Međutim, ono izgleda usporedivo bolje nego prije 20 godina kad sam ga ja upoznala. Od toga da su bolje prometnice, da je bolja komunalna infrastruktura, znači kanalizacija, to su sve stvari koje su riješene. Međutim, to su neki standardi koji su druga naselja već davno prije postigla. Mi malo kaskamo za tim. I zadovoljni smo što su neke stvari riješile i naravno da je ugodnije i lagodnije živjeti. Međutim, mislim da na tome ne trebamo stati jer ima jako puno toga što još trebamo postići i ne smijemo se zadovoljiti samo s tim što smo dobili kanalizaciju i da je sad ne moramo imati nekakvu, ne znam, pješačku stazu ili tako nešto. Dodatni je razlog famama o Kozari Boku i šarolikost njegova stanovništva. Utočište zagrebačkih Roma i bespravne gradnje, ratnih 90-ih je postalo naselje s najviše doseljenih Hrvata iz Bosanske Posavine. Ja ne bih rekao da se Kozari Bok po nečem bitno razlikuje od drugih kvartova zagrebačkih. Možda evo, može se reći da imamo veći broj romskog stanovništva, ali ja po ničem ne smatram da je Kozari Bok nesigurniji ili slabiji ili lošiji kvart od bilo kojeg drugog zagrebačkog kvarta. Sam sastav stanovništva je, što se tiče sada nakon ovog domovinskog rata, veći je broj naših Hrvata katolika, dakle onih koji pripadaju našoj župi. Dakako, tu nije zanemariv broj Roma, kojih je dosta, oni nisu članovi katoličke crkve, oni su uglavnom muslimanske vjere. Ima nešto Srba, pravoslavaca, nešto ateista s kojima nemam nekakav veliki kontakt, ali velim velika većina stanovnika je katolici koji pripadaju ovoj župi. Kod karitativnog djelovanja bih rekao da tu ne radimo razlike između ljudi, nego stvarno po potrebi kakve potrebe imamo i u našim mogućnostima da nastavimo pomoći, da li je to duhovno, materijalno, bilo kakva pomoć, da smo tu otvoreni za sve. Teško je bilo i organizirati vjeronauku u uvjetima koji su bili sve, samo ne idealni. Budući da je tada poslije rata bilo još uvijek puno djece u školi, preko 1300 bilo, a škola je negdje kapaciteta do 700 ljudi, odnosno 700 djece, kao što sad imamo, nije se moglo uvesti u
po dva sata u redovitu satnicu, nego smo mi održavali u ovom prostoru, tu imamo dvije učionice, u kontrasmjeni takozvani drugi sat vjeronauka. Tako da smo na neki način ubrzo uveli dva sata, ali nisu još uvijek bili oba sata u redovitoj satnici. Bio je jedan u redovitoj satnici, a ovaj drugi je bio ovdje u crkvenom prostoru, ali radilo se po planu i programu školskom. Kao i u drugim župama, i ovdje je primjetan trend opadanja vjernika nakon dobivanja sakramenata prve pričesti i potvrde. Mladi ljudi uglavnom su radnička djeca, ovdje često ne vide svoju budućnost i iseljavaju se. Danas, kad gledamo iz današnje perspektive, danas je to malo sve drugačije, moram priznati. Nekako kao da su se ove nove generacije otuđile i od crkve i od vjere. Da li su ovi suvremeni problemi koji nas sve tište utjecali na to da su ljudi dezorijentirani, ne znam, ali sve više i više se primjećuje da ljudi traže neku duhovnu potporu, iako ne više u onakvom obliku kao što je to bilo recimo u vrijeme rata i neposredno poslije rata. U župi mi za Božićni blagoslov obitelji obiđemo blizu 1800 obitelji. To je negdje preko 6,5 tisuća vjernika, dakle članova naše župe. Godišnje ovdje u našoj župi imamo između 70 i 80 krštenja, a negdje između 40 i 50 umrlih, tako da smo još uvijek, Bogu hvala, pozitivna župa što se tiče nataliteta. Svjesni smo i toga da ima određeni broj sprovoda naših župljana koji umru, a pokapaju se u Bosni i Hercegovini, odnosno negdje drugo gdje imaju obiteljsku grobnicu, ali još uvijek i kad se uključe ti vjernici, naša župa je pozitivna po broju rođenih u odnosu na broj umrlih. Tako, godišnje imamo do 30 vjenčanja, tako da 60 do 80 krizmanika i otprilike tako, nekakav broj prvopričesnika i krizmanika još uvijek jednaki. Župna crkva, koja je posvećena 1995. godine, postala je središte svih zbivanja u naselju, koji onako ima malo sadržaja i nema centar mjesta. Ovih se dana župljani posebno sjete i potrebitih stanovnika. Ove godine smo pripremili 48 paketa za naše župljane koji su u potrebi. Od toga imamo 18 paketa koji su namijenjeni za velike obitelji, znači više od 4 članova. Imamo 8 paketa za srednje obitelji, imamo 23 paketa za male obitelji, jednog člana, dva i tako. Trudimo se na ovaj način uljepšati im ovo božićno vrijeme, raspoložiti, donesti malo veselja u njihove obitelji i evo, obradovati ih na taj način. Župni zbor inače ima 18 članova i posvećene blaženstvu, a o otvorenosti i susretljivosti župljana svjedoči, ali i ovisi i budućnost ovoga naselja. Ja sam kao dobar dio stanovnika ovdje pristigla 92. godine, silom prilika za vrijeme rata i tako tu, znači ja sam prije živjela u Franjevačkoj župi prije rata i nekako me zapravo ovo bio najljepši dio tog ratnog iskustva i ratnog života, ta nekako franjevačka toplina koja vas drži, održava i to mi je zapravo jedino bilo, moram priznati, lijepo u ovom naselju što smo doživjeli. Kozari Bok ima sve uvjete za bolju budućnost, i naselje, ali i župa. Štetna će industrijska postrojenja otići, grad će s novom infrastrukturom biti još bliži, a župljani će se svojski potruditi da se ovdje osjećate dobrodošli. Baš kako smo se i mi osjećali u župi predragocjene krvi Isusove.